Ako hoće kod mene ili svi kod Romićana. U zavis ili u bogatstvu, ili u siromaštvu i to. Evo ja, na primjer, kao Bajram, ja imam 10 čerke. 7 čerki imam van u inostranstvu, 3 imam ovdje. Došli su da vidi čerku, prijatelj, kako je prijatelj, je dobar, čerka je dobra, jer to. Pitali smo čerku i zeta, ako se voli, čerki i zet, među sebe, sve bit će dogovoreno. Ima ljudi što uzimaju, pa ima ljudi što ne uzimaju, pa... Neko uzima čerku, on daje pare. Naprimjer, došli kod mene, da tražim moj čerku, ja sam uzeo pare, tražim sam, naprimjer, 2-3 hiljade. Pa daje do 3 hiljade, 4, najviše do 5. Je, kako je, naprimjer, bogat i kako je to. Ako je siromašno, naprimjer, to je još manje. I to opet to pare, to ide i opet počekamo. Naprimjer, od 18 godina pa dalje, 18 godina, 20 godina, do 25. Ispod 18 godine, možda da ima i 15 godina. Ako je mlada, treba da se nauči mlada, treba da se to, ne znam mlada, naprimjer, da pravi, da jede, da pije, da metuje i to i sve. Slušaj, kod nas je običaj teško. Mi, ja da dajem čerku na taj mjesto ima da umre. Neka ima 1000 problema, ja to sve završim, sam, za moj prijatelj. Ne treba da čuje onaj. Ja među prijateljima, na primjer, sve napravimo to. Slušaj sad, na primjer, svako porodica, romska porodica, taj ili snao, ili čerka, ili što god bilo, to treba da ide dobro kući, da se sluša jednog drugoga, kad imamo, kad nemamo. Glavno da ne bude svađa, da ne bude tuča, da ne bude neki, razumiješ, problem neki drugi. Po strani čerke da bude, ocema, jes. Ako nije čerka u redu, kako možeš da budeš u njegovu stranu? Možda hoće da bude zet dobro, neće da bude čerka baš u redu. Kako hoćeš da ga pomažeš? Ako je kriv čerka treba da ga pomažeš da se pomiri. Ako je zet treba da se pomiri, to se zna. Slušaj, ako nije on dobar, ako je, na primjer, gola, bosa, tuču i to, normalno mora da se vrati kući čerkom. Kad sam vidio što hoće da pretjeruje, da ide da luta i to, razumeš, dođi mi u 10, 11, možda u 12 u noć, šminkat se, obučit se, 5-6 puta u dan da se menja, da se, razumeš to, da se šeta. Vičio sam na njega, to, on viče na mene. Boga mi niti je dobro, kaže. A ti koga voliš, što ne uzimaš, da mi kažeš ko je taj čovjek. Da ne bude svađa, da ne bude i to. To je nije. Ima i još imaju strah. Kako da je sve braća i sestre, i sna i sve ima od mene strah. Od nikoga ne. Status žena je zavisi od, na primjer, ljude, gdje živi, s kim se druži, zavisi jesu li školovani ili nisu, ili imaju tradiciju stari ljudi. Na primjer, ako imaš tu staru tradiciju, onda ideš kako dedi, prađedi, to, kako imaju oni tu tradiciju. Ako, na primjer, živiš na nekom drugom mjestu,
dajemo primjer, ne kao evo mi što živimo ovdje, jer ovdje imaš dosta ljudi, svaki ima svoj mentalitet, ali niko ne živi isto, znači svako misli ono svoje. Na primjer, ako ste školovani ljudi, onda je drugčije, ako ste, na primjer, neškolovani, onda ide preko starom zakona. A stari zakon je, na primjer, ako moj deda, na primjer, uzeo ženu koja nije iste, na primjer, Egipćanka ili što znam ja, onda bilo bi tu problema. Ali sad dok ovdje živimo, ovdje je sve drugačije. Znači ovdje ne gleda se više to. A prije se gledalo, evo kao na primjer moj ujak, sestra mu pobjegla, znači nije otišla, nisu došli da je prosi, pobjegla je, znači, i ima već 40 godina, ona nije smjela da ulazi kod nje u kuću. A normalno, postoji ugovor, na primjer, ako... Ja sam vjerio sina sad. Dobro. I kad sam pošli su, prvo su pitali koje smo porodice, kakvi smo i jesmo li pošteni, da nije momak, na primjer, taj što se vjeri sin, da nije neki kriminalac ili što ti ja znam te stvari i onda pita se to ti ideš, šalješ nekoga kao prvo, možemo li da dođemo. Ako ti odobraju, onda ideš. I onda se pita to u vezi kakvi su, šta su. I onda kad ti kažu da može, idemo tako i normalno se vjeru, venčaju se i tako to. Tu se najviše pita mladi. Vide se, na primjer, kad mi idemo to, kad nam odobraju, idemo da je prosimo i onda oni izlažu u grad u pići ili nešto da šetaju ili možda tu kuću, drugu sobu sedu, oni sami pričaju i tako se upoznaju. Pa može biti i da ne bude do vjere. Jer to ako ti uzimaš, na primjer, za sina jednu ženu koju njemu se ne sviđa se, ako ne danas, sutra, prek sutra imat će problema. Znači vi ste mi to kao na silu dali da se oženim s njom i onda to nije dobro. Ovako da ti kažem, postoji i ponekad i nemate granice, znači evo kao Anitina situacija, ona je 16 godina pobjegla, znači nije nas pitala i to je to. Znači evo na primjer moje čerke i onda ja ako se pomirim sa prijateljima, onda ja i kažem, ona je mlada, ima na primjer 14-15 godina, onda je, ona kod nas nije radila, znači ona možda je bila još u školu, ali kad je kod vas, vi morate da učite kako vi imate onaj zakon. Primjer, ako normalno uzimaš pare, što znam, i jest da je tvoja čerka kriva, na primjer moja čerka je kriva, ja sam uzeo para i onda sad ima problema. To je problem do moje čerke, znači ona neće, onda moraš da vratiš to što si uzeo. Kod Egipćana, kad se pomiriš, dolazi, na primjer, pobeže ti čerka i dolazi da se pomiriš, znači dogovorili smo se. Mi ne dajemo, na primjer, svotu nova, ti treba toliko para da dođeš. No dolazi zet, kao prvi put kući i onda to nije bitno ili 100, 200 eura ili 50, on sam određuje koliko. Sad za sina, meni su tražili 2.500 eura. To je najbolja stvar. Ja isto preporučujem svim mladencima ili djevojčicama što znam ja, da ne misle brak, barem dok ne završi osnovnu školu, ne kažem svejedno osnovnu, jer bez škole nema ništa. I onda ako se neka udaje 14-15 godina, ona ne zna što je život. Ona misli da je dobar brak, ali ne. Ja sam rekao svojoj čerku, vidiš ti meni i svoju majku, jeste, pa evo gledaj nas kako je brak, pa i ti možeš onda da se udaš. Znači mora da gleda dijete u roditelji, na primjer, kako je brak, oni tu moraju da je uče, a ne 15 godina da vežu. Više su majke odgovorne, zato su očevi uvijek radu i nisu u kući.
a majka je uvijek s njima. To sve što nijedno dete, mislim, jer djevojčice više su s majkom u odnosu. I sve što imaju, oni kažu majci. I onda tu je majka malo više reaguje. Odgovorna. I ona mora da odgovori za to. A očevi što su odgovorni? Očevi su odgovorni da radu, pa da te želje koje tražu djeca da se ispunjavaju ako mogu. Jer sad je neko vrijeme koje nije kao prije da se radi, da se ima jedan dobar život, ali jest normalno. Ja sad, na primjer, kod nas, Dobro? kod Egipta, Egipćani. kod nas je običaj da dam, na primjer, čerke. Dobro. Mi uzmem pare malo. Koliko para? Na primjer, 1000 euro da pravimo svadbu. Pravite sad.